Što se događa kada redovito jedemo kupus? Kupus je poznato povrće u mnogim kućanstvima, cijenjeno zbog svojih hranjivih vrijednosti i izvanrednih zdravstvenih koristi. Redovita konzumacija kupusa donosi brojne prednosti poput prevencije raka, jačanja imuniteta, spriječavanja urođenih mana i potpore probavi. Donosimo cjelovit pregled prednosti, preporuke za koga je kupus prikladan i kako ga pravilno konzumirati. Zdravstvene prednosti kupusa. Bogat izvor vitamina C. Kupus je bogat vitaminima C, E i beta-karotenom. Ovi hranjivi sastojci nude sljedeće koristi. Jačanje imuniteta, pomaže tijelu u borbi protiv infekcija. Usporavanje starenja, smanjuje utjecaj slobodnih radikala, usporava proces starenja i smanjuje pigmentacijske mrlje na koži. Podrška zdravlju kože, vitamin C potiče stvaranje kolagena, čineći kožu čvrstom i elastičnom. Zaštita želuca i prevencija čireva. Kupus sadrži vitamin K1 i vitamin U, koji imaju važnu ulogu. Obnavljanje želučane sluznice, ublažava upale i liječi čireve na želucu. Prevencija raka probavnog sustava, štiti crijevne stanice od štetnih čimbenika. Sok od svježeg kupusa odavno se koristi kao prirodni lijek za čireve na želucu i poticanje probave. Antibakterijsko i protuupalno djelovanje. Kupus sadrži fitoncide, prirodne spojeve s jakim antibakterijskim i protuupalnim svojstvima. Prednosti uključuju ublažavanje grlobolje i oteklina, koristan kod upale grla, zubobolje ili uboda insekata. Brže zacjeljivanje rana, kupus se može koristiti kao prirodni oblog za smanjenje oteklina. Prevencija urođenih mana i anemije. Kupus je bogat folnom kiselinom, što je posebno važno za trudnice. Folna kiselina spriječava urođene mane neuralne cijevi kod fetusa. Djeca i adolescenti, podupire zdrav razvoj tijekom razdoblja rasta. Osobe s anemijom, potiče stvaranje crvenih krvnih stanica i spriječava anemiju. Prevencija raka. Kupus, kao dio obitelji križonosnog povrća, bogat je propilizotiocianatom i indolima, biljnim spojevima koji uništavaju abnormalne stanice, podupiru prevenciju leukemije. Smanjuju rizik od raka, posebno raka dojke, debelog crijeva i probavnog sustava. Kontrola tjelesne težine. S niskim kalorijskim sadržajem, 22 ksal-100 g, kupus je idealan za van koji žele upravljati težinom. Njegov visok sadržaj vlakana pomaže produžiti osjećaj sitosti, smanjuje apetit i ukupni unos kalorija. Podupire probavu, potiče rad crijeva, spriječava zatvor i olakšava mršavljenje. Tko bi trebao, a tko ne bi trebao jesti kupus? Kome je kupus preporučen? Kupus je idealan za osobe s aterosklerozom, poboljšava cirkulaciju i štiti zdravlje srca. Osobe s prekomjernom težinom, niska kalorijska vrijednost i visoka hranjivost. Trudnice, dobar izvor folne kiseline, vitamina C i vlakana. Osobe s žučnim kamencima, podupire probavu i smanjuje loš kolesterol. Tko treba ograničiti ili izbjegavati kupus? Iako zdrav, kupus možda nije prikladan za osobe s osjetljivim probavnim sustavom. Sirovi kupus može izazvati nelagodu, posebno kod osoba s bolovima u želucu ili proljevom. Osobe nakon abdominalnih ili prsnih operacija, plinovi iz kupusa mogu povećati pritisak u crijevima. Osobe sa smanjenom funkcijom štitnjače, kupus sadrži tvari koje mogu utjecati na apsorpciju joda u štitnjači. Osobe s ozbiljnim čirima ili gastrointestinalnim krvarenjem, kupus može pogoršati stanje. Savjeti za konzumaciju kupusa. Pravilna priprema. Kuhanje smanjuje tvari koje mogu negativno utjecati na štitnjaču, posebno korisno za osobe sa smanjenom funkcijom štitnjače. Izbjegavajte previše sirovog kupusa, može biti teško probavljiv za neke osobe. Umjerena količina. Iako je kupus bogat hranjivim tvarima, prekomjerna konzumacija može uzrokovati nadutost i probavne tegobe. Kombinirajte kupus s drugim povrćem za uravnotežen obrok. Zdrava prehrana. Kupus daje najbolje rezultate kada je dio raznolike i uravnotežene prehrane. Zaključak. Redovita konzumacija kupusa donosi brojne zdravstvene prednosti, uključujući prevenciju raka, poboljšanje probave, pomoć pri mršavljenju i zaštitu želuca. Međutim, nije svima jednako prikladan,
a unos treba prilagoditi osobnom zdravstvenom stanju. Kako biste maksimalno iskoristili prednosti kupusa, jedite ga na pravilan način i konzultirajte se s liječnikom ako imate bilo kakvih zdravstvenih problema.